Zdravo svima, ja sam Jelena i časove vodim u Surya yoga studiju. Danas ćemo da prođemo kroz jedan lagani flow za otvaranje kukova i prepona. I fino ćemo da se namestimo opet u udoban položaj prekrštenih nogu, dakle ako treba možete da postavite nekako ćebence ispod, da sednete na ćebence ili na blok ako imate ili na nekakvu knjigu. Onda ćemo ovde nekoliko trenutaka da pažnju usmerimo na tijelo. Ako prija, zatvorite oči. Ako vam to ne prija, nađite tačku fokusa na podu. I malo ćemo da prođemo pažnjom kroz tijelo pa da osetimo u kom smo položaju trenutno. Vidimo da li smo u uspravnom položaju ili smo se možda malo pogrbili. Ako smo u uspravnom položaju, da li je to onaj nekakav krut vojnički položaj ili smo uspravni, a u isto vreme u položaju postoji mekoća i lakoća. I kad smo našli taj uspravni položaj, a da smo u isto vreme u položaju opušteni, onda ćemo pažnju malo da usmerimo na predeo kukova i prepona i da osetimo šta se tu dešava trenutno. Dakle, da li nam je u ovom položaju udobno? Da li osjećamo u kukovima i preponama otvorenost i da ima prostora? Ili možda osjećamo nekakvu krutost, napetost? Samo posmatramo kakav je osjećaj u predelu karlice, kukova, prepona. I onda ćemo polako da otvorimo oči. I onda ćemo polako da idemo rukama napred, ali ćemo u isto vreme blago da se ljuljuškamo. Dakle, idemo na jednu i na drugu stranu i polako i postepeno šetamo rukama napred. Dakle, koliko nam to trenutno tijelo dozvoljava. Pratimo šta se dešava u kukovima, preponama, donjim leđima, karlici. I onda ćemo polako pomoću ruku da se vratimo gore u sedeći položaj. Ćemo da vratimo šake na kolena. I onda ćemo sa udahom da idemo karlicom malo napred. Sa izdahom zaoblimo i idemo nazad. Dakle, za početak, ili ako nam trenutno to telo dozvoljava, samo ćemo da pravimo male pokrete. Gde sa udahom idemo malo napred, iz kukove i karlice, a sa izdahom nazad. I onda polako i postepeno povećavamo opseg pokreta. I onda se vratimo gore u sedeći položaj. Samo malo promenimo, dakle prekrstimo noge drugačije, opet se tu fino izvučemo na sedalne kosti, onda ćemo da pređemo u opisivanje kružnica, opet iz kukova idemo i skroz je ok da to budu i mali pokreti, ali da osjećamo šta se tu dešava u kukovima, karlici dok ih pravimo. I onda da vremenom polako i postepeno povećavamo taj opseg pokreta iz kukova i kadlice. I onda još kad se zaobrimo nazad, malo ćemo da promenimo smer kruženja, opet da se sa udahom otvorimo. Sa izdahom zaobrimo nazad. I onda se vratimo u ovaj početni uspravni položaj. Pa ćemo onda da se namestimo u jedan položaj koji je meni komplikovan za objašnjavanje. Dakle, hoćemo da postavimo noge, tako da nam je prednja potkolenica, dakle desna noga je napred, potkolenica je paralelna sa prednjom ivicom prostirke, a butina otprilike, uslovno rečeno paralelna, sa ovom bočnom ivicom prostirke. Dakle, ako je to previše, imamo opciju da je nogu koja je napred i koja je nazad malo više da privučemo petu ka sebi. Za neke od vas koji su možda fleksibilniji, možete i malo više da izvučete napred stopalo, a noga koja je nazad, ovde je butina paralelna sa prednjom ivicom prostirke, a potkolenica je paralelna sa ovom dužom ivicom prostirke. I onda ćemo ovde nekoliko puta, opet polako, da sa izdahom idemo napred rukama, dakle ako možemo da spustimo podlaktice na pod, a sa udahom ćemo da se vratimo gore u sedeći položaj i opet ćemo polako sa izdahom da šetamo rukama napred, a sa udahom da se opet polako pomoću ruku vratimo gore u sedeći položaj i još jednom ćemo polako da šetamo napred rukama. A sa udahom isto polako vratimo gore u sedeći položaj i onda ćemo nekoliko puta, dakle, da sa udahom dođemo u sredinu, malo se guramo stopalima da dođemo u sredinu, a sa izdahom da spustimo noge na drugu stranu i opet sa udahom dođemo u sredinu, sa izdahom spustimo noge na drugu stranu. I još tri puta u svom ritmu, dakle tri puta obe strane. Udah je sredina, sa izdahom spuštamo, ako se malo pomerate po sobi, to je skroz ok, i ja se polako pomeram, idem ka zidu. I ponovo sa udahom je sredina, sa izdahom je strana, mislim da je ostao još jedan put, dakle, još jednom se sa udahom vratimo u sredinu i onda kad spustimo noge, tako da smo sada okrenuti ka drugoj ivici prostirke, a ako treba vratimo se na prostirku ako smo prošetali, popravimo položaj, proverimo da je potkolenica koja je napred paralelna sa prednjom ivicom prostirke, a da je butina, opet kažemo uslovno rečeno, paralelna sa ovom bočnom ivicom prostirke, isto tako ova noga koja je nazad, butina je paralelna sa prednjom, potkolenica sa dužom ivicom prostirke, opet ako je ovo previše, privučete malo pete ka sebi, a ako ste fleksibilniji, onda možete još malo da se otvorite. I opet ćemo ovde polako da sa izdahom šetamo napred rukama, spustimo se koliko nam to telo dozvoli, a sa udahom se vratimo gore u sedeći položaj i opet sa izdahom šetamo rukama napred, a sa udahom se polako i postepeno vratimo u sedeći položaj i još jednom ćemo da se sa izdahom spustimo napred, a da se sa udahom vratimo u sedeći položaj i sa sledećim udahom dođemo u sredinu, pa ćemo da se okrenemo na prednju ivicu prostirke. Prekrstimo noge i preko kolena dođemo na sve četiri. Kolena ispod kukova, šake ispod ramena. I onda ćemo da odvojimo malo desno koleno od poda, prebacimo težinu na šake i na levo koleno, aktivan je stomak. I onda ćemo malo da opisujemo kružnice. Sa udahom podižemo koleno ka plafonu, sa izdahom spuštamo ka podu i opet polako i postepeno povećavamo opseg pokreta, pa sljedeći put kad spustimo koleno ka podu, još malo promenimo smer kruženja, opet ćemo sa udahom da podižemo, a da sa izdahom spuštamo koleno ka podu i sljedeći put sa izdahom vratimo koleno na pod, popravimo malo položaj pa ćemo da prođemo ovo na drugu stranu. Odvojimo lijevo koleno od poda, prebacimo težinu na šake i koleno koje je na podu i sa udahom podižemo koleno ka plafonu, a sa izdahom spuštamo ka podu i opet polako i postepeno povećavamo opseg pokreta, guramo rukama pod, dakle ruke su sve vrijeme ispružene u laktovima i onda ćemo još malo da promenimo smer kruženja, opet sa udahom podignemo koleno ka plafonu, sa izdahom koleno ide ka podu i sljedeći put kad spustimo koleno na pod, dođemo opet na sve četiri, kolena ispod kukova, šake ispod ramena, sa udahom se malo otvorimo, stomak ide ka podu, a sa izdahom se zaoblimo, guramo rukama pod i opet se sa udahom otvorimo, a sa izdahom zaoblimo. Sljedeći put kad spustimo stomak ka podu, oslonimo se nazad na nožne prste i sa izdahom dođemo u pas na dole, tu se još malo bolje namestimo, dakle ako treba pomerimo šake malo napred. I onda ćemo malo da savijamo noge u kolenima i da naizmenično spuštamo pete ka podu. Pa ćemo sa udahom desnu nogu da podignemo visoko, sa izdahom iskorak napred, nazad smo na prstima, tu se malo zadržimo i izdužimo sa dna kičme. I onda ćemo odavde nekoliko puta, dakle sa izdahom se oslonimo na petu koja je napred, ispružimo nogu, stopalo povučemo ka sebi, a sa udahom se vratimo u ovaj početni položaj i opet još tri puta sa izdahom ispružimo nogu, sa udahom se vratimo u početni položaj. I sljedeći put, kad dođemo u položaj iz kog smo krenuli, spustimo i koleno na pod, pa ćemo i odatle još nekoliko puta, dakle sa izdahom ispružimo nogu, odemo nazad kukovima, stopalo povučemo ka sebi, a sa udahom idemo kukovima ka podu. Pa opet sa izdahom idemo nazad, povučemo stopalo ka sebi, udah, spustimo kukove ka podu i još jednom sa izdahom idemo nazad. Sa udahom spustimo kukove ka podu, prebacimo šaku sa unutrašnje strane stopala. Ako treba pomerimo stopalo malo u stranu. I onda ćemo ovdje da se zadržimo, ali ćemo malo da se ljuljuškamo. Dakle, ljuljuškamo se i polako, ako nam tijelo dozvoli, možemo i ovaj desni kuk još malo da otvaramo. Dakle, da pustimo da nam ovaj desni kuk pada ka podu, a kaže kroz nekakve male pokrete. I sa svakim izdahom se onako još malo pustimo i potonemo ka podu. I sa sljedećim udahom se podignemo gore, sa izdahom dođemo na sve četiri, dakle postavimo šake malo napred, jer ćemo sa sljedećim izdahom da dođemo u pas na dole. I onda ćemo da sa udahom levu nogu podignemo visoko, sa izdahom da iskoračimo napred, pa se prvo malo tu zadržimo i izdužimo sa dna kičme, ispružena je noga koja je nazad. I onda ćemo nekoliko puta, dakle sa izdahom ispružimo nogu koja je napred, povučemo stopalo ka sebi, a sa udahom se vratimo u ovaj početni položaj. I sljedeći put kada dođemo u ovaj početni položaj, spustimo koleno koje je nazad na pod i nekoliko puta ćemo opet, dakle, sa izdahom idemo kukovima nazad, koliko nam telo dozvoli, ispružimo nogu i povučemo stopalo ka sebi, a sa udahom spuštamo kukove i prepone ka podu i opet sa izdahom odemo kukovima nazad, sa udahom dođemo napred, spustimo kukove ka podu i sljedeći put kad spustimo kukove ka podu, opet ćemo ovdje malo da se zadržimo, da prebacimo sada ovu lijevu šaku sa unutrašnje strane stopala. Ako treba stopalo pomerimo malo u stranu, a ćemo opet i ovdje blago da se ljuškamo. I da polako i postepeno, dakle, ako nam je okej da otvaramo ovaj desni prst, izvinjavam se, levi kuk. Dakle, da još malo spuštamo kolenom ka podu, može. Ako je to previše, onda se samo zadržite u ovoj varijanti da koleno ostaje iznad skočnog zgloba. I onda ćemo opet polako da se sa udahom malo podignemo, sa izdahom prebacimo nazad nogu. Sa sljedećim izdahom da dođemo u pas na dole. Pa ćemo sa udahom desnu nogu da podignemo visoko, sa izdahom da sletimo u goluba, desno koleno ka desnoj ruci. Hoćemo da kukovi ostanu, ajde da kažem, paralelni sa podom. Dakle, nećemo da se izvrnemo na jednu ili na drugu stranu, nego probamo da nađemo položaj gdje su kukovi paralelni sa podom. Ako nam treba da onda nešto postavimo, neko ćebence ili jastuče ispod sedalnog dela ili ispod kolena, isto tako može. I onda ćemo ovdje malo da se zadržimo. Nekoliko trenutaka ovdje prepustimo telo podu i sili gravitacije. Ako vam je ok, možete i čelo da spustite na nadlanicu. Ako je to previše, ostanemo na podlakticama. I polako i postepeno tonemo ka podu. I dalje nam je pažnja u telu i naročito u predelu prepona, kukova, donjih leđa. Osjećamo šta se u telu dešava dok smo u ovom položaju i opet pratimo gdje je u telu prijatnost, odakle nam eventualno dolaze neke manje prijatne ili neprijatne senzacije. I onda ćemo polako da se vratimo sa izdahom u pas na dole. Dakle, oslonimo se na šake, oslonimo se nazad na nožne prste, guramo rukama pod, jake ruke i aktivan stomak da dođemo u pas na dole, da ćemo tu napraviti bilo koji pokret koji nam prija. Dakle, može da bude fino da malo pete spuštamo na jednu i na drugu stranu, meni to jako prija nakon ovog položaja da uradim. I onda ćemo da promenimo stranu, dakle da sa udahom levu nogu podignemo visoko, pa sa izdahom levim kolenom idemo ka levoj ruci. I opet gledamo da nam je koleno otprilike u ravni sa kukom. Može da bude i malo više otvoreno u stranu. I opet bitno da se ne izvrnemo, nego da kukovi ostanu paralelni sa podom. Ako treba da postavimo jastuče ispod kolena ili ispod sedalnog dela ove leve noge, uradimo to. Nazad možemo da se oslonimo na nožne prste ili na ris stopala. Dakle, ako vam je ovaj položaj kad ste na risu previše za ris ili za koleno, onda dođete u položaj da se oslonite na prste. I još nekoliko trenutaka ćemo ovdje da čitavo tijelo prepustimo u podu. I dalje pratimo šta se u tijelu dešava i gdje smo u tijelu otvoreni. Gdje u tijelu postoji krutost, napetost. I pratimo bilo kakve senzacije koje nam dolaze. Bilo da nam je možda utrnula noga ili osjećamo nekakve žmarce. Dakle, šta god da osjećamo, onako pažnjom pratimo i osjećamo. I onda ćemo polako sa udahom pomoću ruku da se podignemo gore, pa se izvrnemo na ovu desnu stranu, ovu desnu nogu prebacimo napred. Malo ćemo da protresemo noge, bilo šta što nam prija, da se malo razmetamo i protegnemo nakon ovog položaja u kom smo bili. I onda ćemo ovdje još da spojimo stopala. Ćemo da ih malo privučemo. Dakle, ovdje možete da izaberete da ćete da ostavite stopala dalje od prepona, dakle tu više istežemo zadnju ložu, ili ćete stopala da približite preponama, tu više istežemo ove aduktore u mišićeve unutrašnje strane butine, pa izaberete varijantu u zavisnosti od toga da li više želite da radite na zadnjoj loži ili na preponama i unutrašnji strani butina, i polako i postepeno. Onda ćemo malo da se ljuljuškamo. Dakle, ako smo gore, to isto skroz ok, onda ćemo ovdje polako i postepeno da se ljuljuškamo, a ako smo fleksibilniji, onda se spustimo niže. I opet polako i postepeno tonemo ka podu. Dakle, ovo je onaj položaj gdje nećemo da se nešto vučemo i da pokušavamo na silu da uđemo dublje u položaj, nego hoćemo da polako i postepeno se opuštamo i da čitavo tijelo prepuštamo podu. Ako vam prije da se malo zaustavite u tim kretanjima i da ostanete u položaju, može i ta opcija. Dakle, čitavo tijelo prepustimo u podu, razvijemo osjećaj težine u tijelu i kada je tijelo toliko teško da od težine polako i postepeno tone ka podu. Sa udahom polako pomoću ruku da se vratimo gore. Sedeći položaj, prvo ćemo još malo da protresemo noge, bilo šta što nam prija. Nakon ovog položaja, onda ćemo još samo par minuta da dođemo u udoban položaj prekrštenih nogu, da se izvučemo na sedalne kosti, opet nađemo onaj uspravan opušten položaj. I ovdje isto, ako nam prija, zatvorimo oči. Ako nam to ne prija, nađemo tačku fokusa na podu. I još nekoliko trenutaka pažnju usmerimo u telo. Naročito sada opet ovaj deo i predeo kukova, prepona, donjih leđa, karlice. Osjetimo kakve nam senzacije sada odatle dolaze. Što god možda. Ja malo osjećam nekakvu toplinu i strujenje. Ali možda osjetite nešto drugo, ali bitno je da je pažnja u telu i da pratimo šta se u telu dešava. I da još malo osjetimo kakva je promjena nastala, dakle kako smo se osjećali i koliko nam je ovaj položaj bio udoban kada smo krenuli. I vidimo da li sada ima nekakve razlike i kakva je razlika. Ako vam prijavi ovdje, možete da ostanete još malo zatvorenih očiju u tišini. A ja ću polako da završavam ovaj čas. Drago mi je da ste i danas vežbali sa mnom, hvala. I nadam se da je prijelo. Meni dalje je neobično da vodim ove kratke verzije časova i dalje učim kako da to radim, ali nadam se da vam u nedostatku nekakvih časova koje smo uživo radili i ove kratki časovi prijeju i znače da se malo pokrene.